Ok, danas smo se tu skupili da vam pokažemo kakva je nebriga prema zapuštenim gradskim prostorima. Znate i sami što svaki grad treba, odnosno građani što trebaju. Naravno, pored stanovanja, treba promet, komunalije i nova radna mjesta. Promet smo vam već prezentirali, dakle, gradska željeznica, cugu krug, vrlo jasno. Komunalije također, dakle, da napokon počnemo gospodariti otpadom i na taj način sniziti cijene komunalija barem za 20%, a u konačnici za 60%. I treće su ovi zapušteni gradski prostori, tu u Tratinskoj ulici, evo na ovih 300 metara imate točno 15 zatvorenih prostora, zatvorenih lokala koje definitivno treba staviti pod navodnike u promet. Dakle, bolje upravljati imovinom, odnosno sada se uopće imovinom ne upravlja. To ćemo dati, o tome će govoriti Tomislav više, dati naravno obrtnicima, umjetnicima, poduzetnicima, udrugama građana, mladima, ženama poduzetnicima, svima onima koji imaju ideju da napokon aktiviramo grad Zagreb i da on bude pokretač Hrvatske. 29. studenog prošle godine na sjednici Gradske skupštine gradonačelnik Zagreba je rekao prijedlog za stavljanje u funkciju zatvorenih gradskih prostora je legitiman, ali je neprovediv i ja ga neću dozvoliti. To je, dakle, poanta priče današnje gradske uprave. Nebriga o gradskoj imovini, uopće nebriga za potrebe građana ovoga Zagreba. Predlagali smo konkretno i pitali naše sugrađane što napraviti sa zatvorenim poslovnim prostorom. Njih je na tisuće u Zagrebu. Dobili smo stotine i stotine konkretnih prijedloga naših građana koji nisu članovi stranaka, koji žele bolji život ovog grada. Ti prijedlozi, niti jedan od njih, nije prihvaćen od strane gradske uprave samo zato što se reklo to se ne može napraviti. 101 razlog gradska uprava je rekla zašto se nešto ne može. Mi tražimo samo jedan razlog kako se nešto može napraviti. Taj razlog je želimo građanima, našim sugrađanima pružiti bolji kvalitetni grad, bolji kvalitetni uslugu. Ovdje su konkretni prijedlozi od konkretnih ljudi koje gradska uprava godinama ignorira. Gradskoj upravi je očito u interesu da ovakvi prostori stoje dalje prazni. Zašto? Ne znam, trebamo ih pitati. I uistinu ih trebamo pitati zašto stotine i stotine tisuće poslovnih prostora u gradu Zagrebu stoje prazni, napušteni i stvaraju trošak. Oni ovakvi kakvi jesu stvaraju trošak. Dakle, mi njih dalje moramo održavati da ne propadnu do kraja. Zašto ne otvorimo obrt? Zašto ne damo te prostore udrugama mladih, udrugama građana općenito, civilnom društvu? Zašto ne damo to poduzetnicima i obrtnicima koji će zaposliti sebe, svoje članove obitelji, ljude koji će raditi u tim prostorima, koji će ostvarivati prihod u tim prostorima, koji će, dakle, isplaćivati plaću tim istim svojim zaposlenicima i koji će, naravno, prema gradu plaćati sve ono što trebaju plaćati. To očito nekome u gradu nije bilo u interesu, mi ćemo to promijeniti. Dobar dan. Prvo zahvaljujem na ovom pozivu i na ovoj inicijativi. Moje ime je Darija Jelić, vlasnica sam tvrtke Čarobni leptirić. D.o. bavimo se proizvodnjom unikatnih artikla za uređenje dječjih sobica. I nama je, znači, jedan od velikih problema dobiti adekvatan i primjeren prostor koji će biti atraktivan, znači, za naše klijente, za turiste koje obilaze grad Zagreb. Naša je ideja da imamo proizvodnju i prodaju na jednom mjestu. Predložili bi i dani otvorenih vrata, s obzirom da je tekstilna industrija takva kakva je danas. I ti bi dali ideju mladima da vide kako se ipak u tekstilnoj industriji može uspjeti. Znači, mladim učenicima bi predložili i praksu da im pokažemo da su to zanati koji ne bi smjeli izumirati. Evo, ovdje sam u ime udruge Krug, puni naziv Kreativni razvoj u gradu. Naime, cilj udruge je promicanje suvremenog kreativnog načinog življenja. Naravno, ovdje su uključene sve dobne skupine, ali možemo posebno naglasiti mlade ljude. Posebno bih također naglasila mlade ljude sa posebnim potrebama ili fizičkim invaliditetom, kao i nadarene mlade ljude kojima bi omogućili društvene aktivnosti u prostoru koji bi dobili.
Ja dolazim iz Lutkarskog kazališta koje je uglavnom za sad mobilno. Lutkarsko kazalište i okuplja nas 6 uglavnom nezaposlenih glumaca koji smo sad volontiramo, uglavnom volontiramo ili smo honorarci tu i tamo i ne možemo naći adekvatan prostor. I ono što smo našli je preskupo i ne možemo isfinancirati.